Lijepi pozdrav svima koji ste se uključili u 4. epizodu podcasta Kolektiv. Ova epizoda posvećena klimatskim promjenama koje su u posljednjih 50 godina postale vrlo ozbiljna tema koju više ne smijemo i ne možemo ignorirati. Industrijske revolucije, širenje robe široke potrošnje i opći rast standarda života za sve veći broj ljudi imao je i tu negativnu posljedicu. Nismo promišljali o međuodnosu našeg načina života i habitata. Zato je danas fokus međunarodne zajednice, makar na papiru, upravo na ovoj temi, a kako bismo malo više mogli čuti o njoj, danas su s nama naš vodeći znanstvenik za ovo pitanje, Dražen Šimleša s instituta Ivo Pilar, ali i Lucija Lauš, mlada aktivistica i pokretačica prosvjeda Fridays for Future u Osijeku. S njima će u ovu epizodu razgovarati Nikica Torbica. Siguran sam da ćete mnogo korisnih stvari moći čuti u nastavku, tako da ostanite s nama i uživajte. Ok, pozdrav svima. Kao što je Bruno najavio, s nama su danas Dražen i Lucija, naši današnji gosti na temi klimatske promjene i kako im se možemo suprotstaviti. Želim Luciji i Draženu veliku dobrodošlicu u naš podcast Kolektiv i još jednom bih volio se zahvaliti što su se odazvali da s nama prodiskutiraju malo o ovoj vrlo važnoj temi. Ja bih krenuo redom, možda onako kao nekakav štreber, krenuo bih od teorije uopće i od toga kako nam je današnje stanje, pa bih za uvodno pitanje Dražena zamolio da nam kaže kako je uopće stanje danas po pitanju klimatskih promjena našeg okoliša i habitata i o čemu se tu uopće točno radi, kakve smo si probleme stvorili i zašto nam je ova tema toliko bitna. Možda i samo još da priupitam zašto nam je taj termin održivi razvoj toliko bitan i zašto je, po čemu je on toliko širi od same zaštite okoliša. Evo možda toliko za uvod pa ćemo od toga krenuti dalje. Koliko pitanja si sad naveo? Nekoliko, vrlo bitnih. Ok, hvala prije svega na pozivu i mogućnosti da sudjelujemo u nečem ovakvom. Lijep pozdrav svima koji će nas slušati poslije. Evo, znači ovo što si krenuo, mislim da ne otkrivam neku preveliku toplu vodu, da nam situacija sa bioraznolikosti, sa stanjem u glavnim svjetskim resursima i ekosustavima nije dobra, dapače da se i pogoršava. Imali smo nedavno vijest kao nekakva ironijski znak sa neba da je u 10. mjesecu, znači za podatke za 10. mjesec u 11. mjesecu objavljeno da je 10. mjesec bio najgori mjesec po krčenju tropskih kišnih šuma u Amazoni u posljednjih nekoliko godina, znači baš nakon klimatske konvencije u Glasgowu. Tako da ja sad ne bih previše gubio i trošio vrijeme na nizanje podataka koji potvrđuju da nam je situacija u svjetskim ekosustavima sve gora. S time smo u neku ruku nažalost bombardirani svaki dan, pa onda i otupimo na te vijesti. Ono što je najveći problem u svemu tome, što smo se mi zapravo zatekli u jednoj iluziji da živimo odvojeno od tih ekosustava, da se nas to, kako mi tu oko Zagreba kažemo, ne dotikavle, znači da nas se ne tiče, i da ćemo mi to sa nekakvom ili ekonomskim bogatstvom ili tehnološkim rješenjem nekako nadoknaditi. Ta iluzija, nažalost, traje već nekoliko desetljeća, ona se kao takva sve više i razobličuje i sad imamo sve više pokreta i sve više novih ljudi koji su svjesni toga i koji zapravo žele da se održivi razvoj vrati u neke svoje prave temelje, a to je, kao što mu samo ime i kaže, da se mi ne da rastemo, što je nemoguće na našoj planeti, ništa ne može rasti u nedogled, znači to je ono kako mi želimo našu ekonomiju danas voditi, da ona raste u nedogled i da na osnovu toga mi mjerimo uspjeh neke zemlje ili nekog poduzeća. Znači ne da rastemo, nego da se razvijamo. Znači da se razvijamo i da pratimo neke od osnovnih
principa po kojima je stvoren život na našem planeti, a to su kruženje, solarna energija, raznolikost, stvaranje partnerstva, umrežavanje i znači neki drugi obrasci po kojima funkcionira život na našem planetu. Razlog zašto mi danas ne razumijemo održivi razvoj i zašto ga nažalost svodimo samo na okoliš je upravo zato što je on nastao kao nekakav čušpajz, ali bez začina, bez nečeg konkretnog koji bi trebao zadovoljiti sve strane i onda se mi koji volimo prirodu tu fokusiramo samo na zaštitu okoliša, što je po meni jedna od najvećih grešaka koju ljudi kojima je stalo do budućnosti planete i prirode mogu napraviti. Mislim da bi se više trebali fokusirati na ona druga dva kruga, a to su društvo i ekonomija, zato što mi ekolozi prije svega previđamo da je stanje u okolišu posljedica stanja u ova dva kruga. Znači, ako ne riješimo uzroke problema koji se nalaze u društvu i u ekonomiji, onda ovaj krug koji nas jako brine, a to je okoliš ili ekosustavi, tapkat ćemo stalno, imat ćemo korak naprijed, natrag, dva, znači bavit ćemo se stalno s posljedicama, a ne sa uzrokom. To ja mislim, to je razlog zašto ga mi ne razumijemo toliko koliko bismo trebali, taj pojam je sve prisutan, ali način na koji je nama prezentiran od njegovog samih početaka i time da se mi brinemo za buduće generacije, nas stalno stavlja u neki stanje ili zbunjenosti, znači da ga ne razumijemo u potpunosti, ili pasivnosti, znači ma to buduće generacije, ma već će se nešto otkriti, ma nek se oni s time bave, ma nije do mene, ma obožavana floskula u Hrvatskoj, ma Hrvatska je mala pa mi ne doprinosimo tome kao SAD ili Kina, premda primjerice po glavi stanovnika Hrvatska, osoba u Hrvatskoj ima veći utjecaj na klimatske promjene nego osoba u Kini i tako dalje, sad da ne dužim. Znači jednostavno trebamo održivi razvoj staviti u stanje akcije, aktivizma i početi ga zaista onda primjenjivati u našem svakodnevnom životu i javnim politikama. Odlično, a meni se zanima još jedna stvar, ako pogledamo nekakve reklame, ako prošetamo po dućanima, što kada je neizvjesno da i moramo, često ćemo vidjeti one etikete zeleno, eko, bio, održivo, što praktički sad postaju nekakvi slogani koje možemo na svakom kutku pronaći. I nekako dobijemo praktički osjećaj, ako više kupujemo takvih stvari, što više toga kupujemo, to više pomažemo našoj planeti. Što dakako i čitanjem i vaših knjiga poput Dobre ekonomije, ali općenito bilo kakve publikacije na ovu temu, znamo da je to vrlo jedan pogrešan smjer. O čemu se tu radi? Zašto je naša ekonomija neodrživa i što je taj greenwashing kao jedan termin koji u zadnje vrijeme sve češće i češće čujemo? Pa ja ga zovem individualistički pristup rješavanju društvenih i kolektivnih problema. Znači to kad sam rekao već zvuči apsurdno. Znači, samo kad pogledamo na taj način da mi pokušamo na leđa krajnjih potrošača prebaciti nešto što bi trebalo transformirati čitavu našu ekonomiju, društvo, govori koliko mi zapravo, da se posluži malo slobodnim izrazom, fejkamo održivi razvoj i fejkamo, znači muljamo, isto je to svojevrsni greenwashing svih nas, da se pretvaramo da nešto radimo, ali zapravo smo svjesni da to nije to, da to nije dovoljno. To kad mi kupimo na policama nekog dućana proizvod koji je više eko, bio ili organski, to je jedan dobar korak u pravom smjeru. Znači ja to podržavam, promoviram to, zagovaram da ljudi to rade, ali to je samo prvi korak. To je samo korak koji bi nas trebao osvijestiti da postoji još i potreba da djelujemo na razini jednog kolektiva, grupe, organizacije, društvenog pokreta, kako god to hoćemo nazvati, gdje onda još imamo veći utjecaj na takve stvari, da li će dolaziti na naše proizvode više ekološki ili manje ekološki proizvodi i da li onda oni neće biti tako skupi. Jer mislim da isto priča da sve što je tako zapakirano u zelenom mora biti enormno skupo, da si običan čovjek to ne može priuštiti. Isto nisam siguran kolika je poanta toga da to postane masovno prihvaćena stvar.
I treća razina koja je nama onda još više potrebna, to je utjecaj na javne politike. Znači, džaba nama naši individualni odabiri, šta ćemo mi kupovati, ako na kolektivnoj razini, a pogotovo na razini javnih politika, mi imamo neodržive. Mi imamo neodrživu situaciju, neodrživo gospodarstvo, neodržive politike koje promoviraju neodrživu proizvodnju, potrošnju, bacanje stvari, gomilanje otpada. Prema tome, mi se onda kao taj mali osviješteni pojedinac stalno osjećamo kao da smo u poziciji Sizifa koji gura kamen, trudimo se, a ništa se ne događa oko nas, ništa značajno, i onda se mi čudimo zašto ništa ne događa. Tako da, velim, ja ljude uvijek pozivam da krenu od sebe, da učine one bitne male korake koje svatko može u svom životu napraviti, ali da nemaju iluziju da će time promijeniti društvo i da će time nas dovesti do potrebnih promjena koje nam zaista jesu nužne i potrebne, nego da moraju raditi s drugim ljudima i jednostavno da moraju mijenjati cijeli jedan društveni poredak u kojem žive. Znači, tu govorimo o tim javnim politikama, govorimo o zakonima, jer onda to zaista postane društvena promjena i društvena priča kakva je nama sa temama kao što su klima, neodrživost, prevelika nejednakost između ljudi, nedovoljno sudjelovanje ljudi u odlukama koje su im potrebne. Znači, to su sve teme gdje nam je potrebna promjena i na toj razini kolektivnoj i na razini javnih politika, ne samo na individualnoj. Odlično, i to nas baš lijepo transferira na ovo što je Lucija pred nekoliko godina, ali i brojni drugi mladi zapravo i u Hrvatskoj i u svijetu što su pokušali činiti. Lucija, ja sam siguran da ti u svojem privatnom nekakvom okruženju radiš ove nekakve individualne stvari, ali ti si to pred 2 godine, ako se ne varam, pokušala dići na neku višu razinu. Možeš nam reći kako je uopće došlo do toga, što je taj Fridays for Future kojeg si organizirala ovdje u Osijeku i otkud tvoja motivacija da se aktivno priključiš i da to nekako preuzmeš i na svoja pleća? Pa dobro, za početak sam se samo htjela zahvaliti što ste me sjetili i pozvali ovdje i drago mi da mogu zapravo podijeliti kako je to zapravo perspektiva iz očiju jednog studenta. Fridays for Future to je zapravo organizacija, to jest jedan pokret koji je bio osnovan od strane Grete Thunberg i u biti polako su se sve države bile uključivale u to, uključujući i Hrvatsku. I tako ja sam oduvijek nekako i bila dosadna svojim prijateljima da i recikliraju i zapravo krenu nekako od sebe i da se fokusiraju na to održivi razvoj. Vidjela sam jedno ljeto, to jest 2018. ili 2019. pardon, da postoji taj Fridays for Future Croatia i odlučila sam se učlaniti u to. I moja zapravo nekakva svrha u tome je bila da ja motiviram i aktiviram ljude na području zapravo svoje županije, to je Osječko-baranjske, i da zapravo putem nekakvih društvenih mreža, znači medija i tih prosvjeda nekako mi zapravo svi zajedno dignemo zapravo svijest o toj zapravo suprotstavljenoj klimatskim promjenama. Kako je to teklo? Kako su tvoji prijatelji reagirali? Kakav je bio odaziv? Jeste li imali nekakve reakcije? I tu sad mislim i među prijateljima i u školi, ali možda nekakve šire. Što ti je pomoglo da to sve organiziraš? Moji prijatelji su definitivno bili divni što se tiče svega toga, podržavali su zapravo sve i pomagali su, pogotovo u organiziranju tih prosvjeda. Isto roditelji, isto sam se začutila koliko su zapravo bili spremni uključiti se u sve to i definitivno sam jako i zahvalna i svim profesorima koji su isto promovirali svojim učenicima te prosvjede i zapravo sam se začudila koliko su zapravo ljudi bili spremni uključiti se. Jako sam ponosna i na sve koji su se odazvali i definitivno smo imali 2 jedna velika i uspješna prosvjeda i stvarno sam bila zadovoljna kako je to sve zapravo završilo. Ok, prošle su tada 2 godine, ova korona situacija, pandemija nas je malo poremetila što se tiče velikih okupljanja. Kako je to danas izgleda? Misliš li da su mladi dalje motivirani oko ove teme? Ima li tu i dalje potencijala da se na tome radi ili je to sada polako zaboravljeno? Pa definitivno je pandemija jako utjecala na to sve, ali evo sada gledajući na situaciju svojih vršnjaka, znam i razumijem koliko su svi nekako u svome svijetu trenutačno
i svi smo nekako onako žurimo glavom bez obzira i jednostavno mislim da je kod ljudi općenito tako da je sve onako sad i niko ne razmišlja toliko o budućnosti. Pogotovo sad razumijem, eto, moji prijatelji svi su krenuli na fakultet i svi nekako imaju te neke sve obaveze i niko zapravo ne razmišlja toliko unaprijed. Pogotovo sad kada je i pandemija došla nekako, naravno ima tu i drugih stvari, ali po vijestima većinom čitamo o tome i naravno isto razumijem da je to sad jedan trenutačni veliki problem na kojem se stvarno treba raditi. Ali eto, nadam se da kad ovo sve završi da ćemo se nekako vratiti opet na tu temu klimatskih promjena i sve. I možda još samo u ovom barem dijelu jedno završno pitanje što se tiče kada ste provodili same Fridays for Future, jeste li bili svjesni te višeslojnosti o kojoj je sada i Dražen pričao, pristupa samim klimatskim promjenama i borbi protiv klimatskih promjena, ili je malo više ostalo na ovoj individualnoj razini da svi recikliramo, da se vozimo biciklom i tako dalje? Jeste li promišljali o recimo ekonomskoj dimenziji koja je također vrlo bitna kada razmišljamo o ovoj temi i o tom zalaganju za javne politike, bolje javne politike? Pa definitivno smo razmišljali o tome, samo što ja sam na primjer organizirala te prosvjede dok sam još bila u srednjoj školi i moram priznati da mi općenito srednjoškolci smo se osjećali jako malo što se tiče cijele te situacije, jer nismo još većinom bili ni punoljetni i nismo zapravo znali kako mi možemo sudjelovati u tom političkom dijelu. I zato smo mi nekako više ciljali na to da svako krene od sebe, da se svako bavi tim nekakvim malim koracima, da počne reciklirati, da ne koristimo više plastične vrećice i remeonim prijevozom, ali definitivno sad možda kada smo malo stariji imamo osjećaj kao da možemo neki veći utjecaj napraviti što se tiče tog zapravo nekakvog ekonomskog dijela i što se tiče tih zakona i svega toga. Dražene, je li ovo budi neku nadu za optimizam, taj nekakav opći momentum kod mladih, ja bih rekao, koji zadnjih ipak godina se više javlja i mladi sve češće prepoznaju upravo ovu temu kao ključnu temu za njihovu budućnost. Je li to nešto što nas ipak može veseliti i možemo li se ipak nadati da će to donijeti tu nekakvu promjenu koja nam je nužna i potrebna? To je najbolji lijek protiv depresije, a i protiv cinizma. Znači, živimo, Lucija je to isto dobro rekla, da živimo svi u nekom vremenu gdje je sve izrazito individualizirano i ubrzano. Znači, mi smo nas ovaj društveno-ekonomski politički sustav gura u tome da se brinemo za sebe i samo za sebe i izmiče nam iz vidokruga sve te velike, bitne teme koje su bitne za cijelu našu vrstu. Nisu bitne za planet. Mi često isto govorimo krivo da mi spašavamo planet. Planet će preživjeti bez nas. Mi zapravo trebamo spasiti sebe i neku svoju kvalitetu života i ja bih rekao i neko dostojanstvo koje trebamo zadržati, jer ako se nećemo baviti ovim temama, one će se baviti s nama i to u puno brutalnijem i grubljem smislu, gdje onda i mi, to nas povijest uči da kad se ne pripremamo za ovakve nekakve krize, da onda i mi znamo postati brutalniji i grubi i ja mislim da bi to trebali izbjeći. Tako da ovakvi pokreti koji su se pojavili u zadnjih nekoliko godina, koje je Lucija inicirala i bila njihov dio, to je dokaz koliko unatoč, ti si spomenuo greenwashing i medije, pa imamo tu i problem s našim obrazovanjem, koliko unatoč svim tim problemima i blokadama da mladi ljudi sagledaju u nekom širem smislu najveće probleme koje mi njima nabacujemo i ostavljamo kao teret na njihova leđa, oni uspijevaju doći do pravog značenja tih problema i uspijevaju u sebi sačuvati tu neku iskru aktivizma, akcije. I zamislite samo što bi se dogodilo, ovo isto što je Lucija spomenula, da smo ih mi zbilja obučili sa nekakvim konkretnim akcijama i alatima, da smo im otvorili neke prostore za sudjelovanje, da ih pitamo njihovo mišljenje o nekim temama, šta bi tek onda oni postigli. Tako da to je isto dokaz koliko je obrazovanje od najmanjih nogu važno i neke zemlje koje zaista
educiraju mlade za bavljanje održivim razvojem i za razumijevanje održivosti, kao što su neki od najboljih primjera koje sam nalazio, Škotska, Novi Zeland, naravno već svima poznata Finska, u zadnjih nekoliko godina isto Estonija, fantastični imaju obrazovni program. Znači, u takvim zemljama je ljudima kao što je Lucija sigurno lakše ne samo se odvažiti na ove akcije, nego i onda odmah to pretvoriti u nešto kakve bi oni htjeli javne politike, zato što su im već pripremljeni i otvoreni prostori za to. Ali ono što hoću reći, to nije naravno njihova odgovornost, nego tu im svi mi stariji trebamo pomoći, jer velim, ovo nije samo njihova borba. A budući baš je ovo možda i dobra tranzicija na to, nisu samo mladi u toj borbi i možda čak i nepošteno sve prebacivati na njihova pleća. Mi ipak imamo i nekakve primjere dobre prakse u Hrvatskoj, ali i globalno, posebice, ja bih rekao, u toj, na jednostavno krugovima civilnog društva. Kako civilno društvo pomaže borbi za jednu održiviju i ravnopravniju zajednicu i kako doprinosi smanjenju klimatskih promjena? Posebice bih volio čuti možda nekakve primjere dobre prakse iz Hrvatske. Znači, gotovo svako malo veće mjesto u Hrvatskoj ima jednu od organizacija civilnog društva koja je aktivna u ovom području. Znači, sad da ih ne nabrajam, u Slavoniji ih također ima jako puno, sa mnogima od njih mi surađujemo. Članica smo i tematske mreže Jedro, postoje još i druge tematske mreže koje dotiču ovu temu o kojoj mi sad govorimo i po meni mi zapravo mlada osoba već u svojoj školi bi trebao biti otvoren prostor da se mladi ljudi bave s ovim temama na jedan zaista, znači da ih se priprema da se bave na jedan dugoročan način, samo to ono što sam rekao već stvari cijelog obrazovnog sustava kod nas. A civilno društvo zaista prednjači sa konkretnim i praktičnim rješenjima što se tiče primjene održivog razvoja u Hrvatskoj i ono što sam rekao, danas na svu sreću imamo već dovoljno zrelo civilno društvo da je sposobno sukreirati ili pomagati napredne i održive javne politike. Imamo primjer Križevaca i Zelene energetske zadruge i drugih nekih aktera gdje se zapravo Križevci već sada pripremaju na koji način će oni postati ne samo energetski efikasan grad koji koristi obnovljive izvore energije, nego i grad ugodan za život sa visokom kvalitetom življenja. Znači oni već razmišljaju u ovom smislu šire, razmišljaju ne samo ajmo mi staviti solarne ćelije na naše krovove pa ćemo se slikati, nego razmišljaju na koji način primjerice obnovljive izvore energije integrirati u neku opću promjenu na razini grada, da to postane grad koji omogućava zapošljavanje i koji omogućava da su tamo ljudi sretni koji tamo žive. Imamo super primjere zelene akcije Zero Waste sa otpadom, pokret otoka koji se brine da naši otoci budu održiviji, znači od Krka, Cresa pa nadalje prema jugu. Znači imamo zaista već dosta dobre primjere gdje organizacije civilnog društva zapravo daju tu potporu pametnim i vizionarski orijentiranim političarima koji onda kreiraju javne politike gdje je onda i evo ljudima kao što smo sad tu mi koji će nas slušati lakše djelovati u smjeru prilagodbe na klimatske promjene i za širenje održivog razvoja u takvim primjerice onda gradskim sredinama nego u nekima gdje ljude baš briga. Koprivnica radi čuda, znači krenuli su samo sa bicikličkim stazama, a danas cijelu tu svoju potrebu za održivim transportom integriraju i u stanogradnji i u lokalno proizvedenoj hrani, gospodarenju otpadom. Znači to su zaista dobri primjeri prakse iz Hrvatske, njih će biti sve više, mi tu malo zaostajemo, ali imamo sve više dobrih primjera i to je isto ono što nas veseli i super je da u gotovo svim tim dobrim primjerima imamo neki oblik suradnje između građanskih inicijativa, civilnog društva i onih koji bi nas zapravo trebali predstavljati, znači oni koji
koji provode javne politike, a to su političari. A koliko to ima odjeka na međunarodnoj razini? Sad ne mislim samo na ove konkretne primjere, nego općenito ovdje imamo, možemo reći, predstavnike iz znanstvene zajednice, civilnog društva, mladih kao nekakve možda 3 najprogresivnije struje. Koliko to ima odjeka na međunarodnoj razini? Znam da Greta često i gostuje, na primjer, na tim summitima, no ima li to efekta na našu svakodnevicu? Događa nam se jedan jako zanimljiv paradoks koji ljudi koji proučavaju društvo još ne znaju kako ga skroz definirati. Znači imamo jako velike promjene, imamo jako slabe promjene na razini država. Znači države postaju užasno trome, spore, slabo okrenute na promjene i u ovim nekim i dalje, ja bih rekao, načinu komuniciranja i izražavanja koji predstavlja ono 20. ako ne i 19. stoljeća. A imamo nevjerojatne promjene na razini gradova i regija. Znači, gradovi i regije zapravo postaju nosioci pametnih i progresivnih politika i za klimatske promjene, i za održivi razvoj, i za solidarnu ekonomiju, i onda taj prsten oko njih u koji uključujemo nekakve regije, kod nas županije ili kako već je u kojoj državi to teritorijalno organizirano. I tu imamo lude primjere. Znači, tu imamo, meni se znalo događa da pričam sa nekim gradonačelnicima nekih gradova iz Evropske unije gdje ovak pričam ko sad sa vama dvoje. Znači, tu nema nikakvog ono, kao što mi se često kod nas događa da moram nekog nagovarati, sugerirati šta bi trebalo, reći evo pa znate tako radi u Europskoj uniji pa bi mogli mi znati, čitav onaj niz nekih lepeza koju mi aktivisti moramo koristiti da se ne bi osjećali da radimo nešto čudno. Vani ovo više nije alternativa, vani je ovo, govorim na razini gradova i regija, totalni mainstream i to govorim u najpozitivnijem smislu toga, znači to nije nikakva više mistika, ljudi to jako koriste i tu zaista, tu imamo nevjerojatno super primjere i samim time onda to zbunjuješ, pošto većina ljudi živi u gradovima, znači živimo u urbanoj civilizaciji. Zašto se još ne događa, nije toliko vidljiva ta promjena na razini države? Evo, to je nešto što nećemo ni mi vjerojatno tu sad odgovoriti, ali to je nešto što se može primijetiti. Znači, ovo sve što se događa jako puno, možda je to logično, rješavamo lokalne probleme, prebacujemo cijelu situaciju odmah na naše mjesto življenja, to su danas uglavnom gradovi, mjesta znači gdje živimo, neovisno da li je to ruralni prostor, imamo super primjere i u ruralnim prostorima, ali znači mjesto gdje mi živimo i tu se najprvo vide ove pozitivne promjene koje mi tu zagovaramo. Odlično, a kada je već lokalna razina toliko bitna, možda moje sljedeće pitanje za Luciju ide na tragu, a budući si ti Osječanka i The Collective je organizacija iz Osijeka, kako mi kao organizacija civilnog društva, Dražen je nešto o tome pričao, da možda taj transfer znanja o aktivnom građanstvu se nije još dogodio prema mladoj generaciji, a to bi bilo ono što bi ih doista osnažilo da nose te promjene. Kako mi možemo podržati vaše djelovanje, dakle sad mislim djelovanje mladih, ne samo Fridays for Future, i kako možemo možda i svoja nekakva znanja i vještine učiniti atraktivnijima mladima, da mladi prepoznaju nas kao relevantne partnere u borbi za ovu pozitivnu promjenu? Pa u biti za početak ja smatram da bi prvo trebali malo više educirati mlade o cijeloj situaciji, možda da to počnemo u školama ili tako nešto, i definitivno gdje su mladi ako nisu na društvenim mrežama, znači da putem društvenih mreža ako puno to promoviramo, i možda da se neke zapravo radionice organiziraju, jer mladi zapravo nisu ni svjesni kako oni kao individue zapravo mogu pomagati. Tako da ja bi počela nekako od toga putem društvenih mreža, da ih zapravo motiviramo da krenu zapravo se sami čak o tome educirati, a i također da ih možda educiramo putem nekakvih radionica ili eto da se naravno i u samim obrazovnim ustanovama krene to. Tako da. Odlično, dakle svakako uvođenje građanskog odgoja i obrazovanja, ali i naglasak dodatno na toj temi međupredmetno ili održivog
razvoja. Hvala vam oboma. Završno pitanje zapravo i za Dražena i za Luciju. Što je sljedeće što se tiče vašeg bavljanja ovom temom? Možete li nas inspirirati kako da vas podržimo i gdje da vas pratimo i što da sljedeće zapravo kada vas budemo pozivali ponovno, o čemu ćemo zapravo pričati? Što je sljedeće u planu? Pa evo, mene ova tema uvijek vuče i u moj svakodnevni život, to neki znaju. Znači, ja živim na jednom ekosocijalnom edukacijskom centru Reciklirano imanje, 20 km južno od Zagreba. Tu će se sigurno događati moja praksa, ali i u suradnji sa ovim obrazovanjem što je Lucija spomenula, zašto imanje je dosta posjećeno od svih zainteresiranih, svih koje zanima održivi razvoj, uključujući naravno onda i škole, vrtiće, fakultete, sve obrazovne institucije. A vezano za ovo isto što je zadnje rekla Lucija, da je potrebno mlade obrazovati, mogu isto spomenuti, čini mi se jako zanimljivo, sudjelovao sam u jednoj grupi ljudi koja je iznjedrila novi kurikulum za građanski odgoj i obrazovanje koji se zove Škola i zajednica za srednje škole, koji se sada eksperimentalno provodi u Rijeci i u nekim smo razgovorima da se to proširi. Znači u jednoj riječkoj gimnaziji se trenutno eksperimentalno provodi. Prvo je Hrvatska riječka gimnazija u suradnji naravno s učiteljicama i to mi se čini kao jedan vrlo dobar kurikulum koji baš spaja ovo što je rekla Lucija, znači daje učenicima znanje za neku temu koju oni sami odaberu. Znači to je jako bitno. Učenici sami odaberu na lokalnoj razini temu koja im je bitna u njihovoj zajednici, ali onda dobivaju alate i poučavaju se kako se taj problem može riješiti i učenici ga onda tokom godinu dana sami rješavaju. Te evo, to mi se čini kao ovaj super spoj ovog što smo rekli da nam još nedostaje znanja, ali nam zapravo i nedostaje prostora gdje mladi ljudi mogu shvatiti koliko toga oni mogu promijeniti, ali kad rade zajedno, kad rade skupa, znači kad zapravo djeluju kao jedan vrlo osnaženi, educirani i inspirirani kolektiv. Predivno, Dražen je mene inspirirao. Lucija, što ti kažeš? Pa što se tiče nekakvog mog osobnog doprinosa, ja ću i dalje nastaviti se zapravo baviti tim dijelom zapravo motiviranja mladih na putem društvenih mreža, na i samo Instagram stranici i Facebook stranici Fridays for Future Osijek. A što se tiče prosvjeda, trenutačno naravno ostajemo odgovorni, tako da sumnjam da ćemo to vidjeti u bližoj budućnosti. Ali u biti to većinom na društvene mreže gdje zapravo najviše možemo sa mladima se susresti, tako da eto. Ja vam samo na kraju mogu reći veliko hvala što ste odvojili svoje vrijeme za nas i za naš podcast. Nadamo se da će upravo i on biti inspiracija i mladima, ali i svim drugim generacijama da ustraju na ovoj temi, da uče, da istražuju i da na kraju dana djeluju, da to znanje koje imamo ne ostane samo jalovo, da ne ostane na papiru, nego da ga prenosimo u praksu. Veliko hvala Lucija i Dražene i pozdrav svim našim gledateljima i vidimo se sljedeći mjesec sa novom zanimljivom temom. Hvala svima i pozdrav. Bog. Pozdrav.